u Split na Oliverov ispraćaj. Da, evo, polako se ova tužna povorka približava svom konačnome cilju. Dolaze do Gata Svetoga Nikole, do Lučke kapetanije. Tamo Olivera, kojeg cijelo vrijeme na ovom putu po rivi prate, izmjenjuju se njegovi najbliži prijatelji, suradnici, njegove kolege, čeka katamaran. Onda će se ukrcati na taj katamaran zajedno sa svojom obitelji, sa svojim prijateljima i zaplovit će prema Veloj Luci. Na tome putu pratit će ga i brodovi Hrvatske ratne mornarice, pratit će ga brodovi Lučke kapetanije, ali pratit će ga i ovo more brodova. Iza mene nikad Splitska luka nije bila ovako napučenja brodovima. Ono što mene posebno veseli, u ovom tužnom danu vidjela se jedan pravi ribarski brod i na njemu mrižu i puno ribara. I mislim da bi Oliveru srce bilo puno sreće kad bi mogao vidjeti komu je sve došao na ispraćaj. Kad krene katamaran u 19.50, tako je planirano, možda koju minutu kasnije, onda će počet brecat bumbal na zvoniku Svetoga Dujma. Rekla sam već jednom, dakle, brecao je zadnji put prije 80 godina kad je pokopan Ante Trumbić, a bumbal breca samo onda kad je velika tuga i kada se opraštamo uistinu od velikih ljudi kao što je to bio Oliver. Oprostili smo se danas od njega ovdje s kopna, opraštamo se s mora, oprostit ćemo se i zrak. Najavljeno je da će Split preletjeti zrakoplovi iz naše županije i da će ga pratiti oni zraka na tome putu prema njegovoj Veloj Luci, gdje će naći smire i spokoj. Ja samo mogu na kraju reći još jednom veliko hvala velikom Oliveru, koji je svoj to svojoj velikoj glazbenoj karijeri bio i ostao običan čovjek, uvijek spreman svakome pomoći, pružiti ruku, reći lijepu riječ. I mislim da bi zapravo bio zadovoljan. Ispratili smo ga dostojanstveno, ispratili smo ga sa suzama. Oprostite mi ako sam danas bila malo emotivna. Nije bilo lako, ali na kraju ćemo završiti sa osmijehom i sa pjesmom. Mislim da bi to naš anđeo koji nas sada gleda sa neba, naš kapetan koji krenuo na svoju plovidbu, naš stari morski vuk, htio i poželio. Adio, kapetane.